Uskoro se očekuje i nova izjava Jensa Stoltenberga s obzirom na summit NATO-a koji traje u Briselu, o njemu, ali o puno drugih tema i pitanja koja su na repertuaru ovih dana. Razgovaramo sa Mirom Kovačem, bivšim ministrom vanjskih poslova Republike Hrvatske. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Diplomacija s dugogodišnjim iskustvom. Idemo krenuti sa ovim što se događa danas u Briselu, dakle tri velika skupa, osim samita NATO-a koje sam upravo spomenula, Europsko vijeće je poslije podne, a na marginama, uvjetno bih rekla, na marginama je i G7. Očekujete li, evo, nakon što su svi svjetski lideri, gotovo svi, ali svi oni koji donose ključne odluke tamo, da će se nešto u Ukrajini promijeniti? Pa u Ukrajini se trenutno vodi brutalan rat koji je Rusija pokrenula kako bi Ukrajinu učinila ovisno o sebi. Tako da za sada vidimo samo napore Zapada, koji je predvođen SAD-om, da se Ukrajini pomogne u oružju i u opremi. Ukrajinci se brane lavovski, herojski, međutim činjenica je da su Rusi za sada sa onom prethodnom invazijom 2014. godine okupirali negdje dva i pol puta teritorij Hrvatske. Znači negdje oko 130.000 kvadratnih kilometara okupirano. To je jako puno. To je jedna procjena. 10 milijuna ljudi je u bijegu, 7 milijuna prognanika, 3 milijuna izbjeglica. Preko 2 milijuna ljudi je otišlo u Poljsku, to su strašni brojevi. Da. I sad je pitanje hoće li te ekonomske sankcije koje će danas biti pooštrene, ali koje će se valjda odnositi samo na ministarstva i na privatne osobe u Rusiji i na neke tvrtke. Hoće li te sankcije biti dovoljne da se Rusiju odvrati od nastavka ratovanja? Moj je dojam, moje mišljenje, nažalost, da to Putina neće u tome spriječiti. Da, nije 4 kruga prethodnih sankcija spriječilo, pa pretpostavljamo da neće ni to. Uoči samita ponovno se obratio ukrajinski predsjednik Zelenski. Rekao je hvala vam na pomoći, što nam pomažete u oružju. Međutim, niste učinili ono najvažnije, niste zatvorili naše nebo i niste nam dali protuzračnu obranu u kojom bismo mogli braniti našu zemlju, jer činjenica je da upravo iz zraka se Ukrajina najviše devastira. Pa ja sam to govorio već prije 2 tjedna u emisiji kod jednog od vaših kolega, da je to trebalo napraviti kad se već išlo u toj mjeri Ukrajinu podržati, što je bilo ispravno, jel? Ali onda je trebalo ići dalje od toga. Postoji naravno uvijek strah od radikalizacije, od eskalacije, ali na ovaj način, ja se bojim da na ovaj način Ukrajina neće moći vratiti svoje teritorije. Možda dijelove neke teritorije, ali teško će biti vratiti ove dijelove koji su okupirani na jugoistoku Ukrajine. To je moja procjena, ja bih volio da sam u krivu. Trebalo isto tako na vrijeme, to sam sve rekao prije nekoliko dana, razmjestiti već prije 7-8 godina mirovne snage iz partnerskih zemalja u Ukrajini, kako bi se odvratili Rusiju od mogućeg novoga napada. To se nije dogodilo, sad smo gdje jesmo. Sad bojim se da ove sankcije neće biti dostatne, jer na kraju krajeva ovo je sada ne samo konflikt ili rat Rusije protiv Ukrajine, ovo je rat Rusije protiv Zapada, jer Zapad podržava maksimalno moralno, ali logističku Ukrajinu. Ukrajinci imaju pomoć i Amerikanaca na planu obavještajnih informacija, imaju satelitske snimke, znači Amerikanci im pomažu, Britanci im pomažu logistički vrlo snažno. Rekao sam, za oružje znamo. I na neki način, ako hoćemo ovaj rat Rusije sa Zapadom, Zapad je snažniji i bilo bi vrlo, vrlo nezgodno za nas, za Zapad, da u ovom ratu mi doživimo da Ukrajina ostane okupirana. Jer to bi bio na neki način uspjeh Rusije. S druge strane, Rusija naravno ima trgovinske odnose sa zemljama koje nisu zapadne zemlje. Zemlje BRICS-a, znači Brazil, Rusija, Indija, Kina, Južna Afrika su zemlje koje nisu proglasile. Ispričavam se što sve tamo koje se sada šute, oglasila se jedino Kina. Do sada, nisam nigdje vidio do sada da je bilo tko to problematizirao. Mi smo prije 10-15 godina čitali u raznim publikacijama, u analizama jačanje BRICS zemalja koje sam spomenuo. U ovom sada konfliktu su te zemlje neutralne sa tendencijom da podržavaju Rusiju, Kina, Indija. Južnoafrička republika je neutralna,
miješa se, ali te zemlje čine 23-24% čak malo više svjetske ekonomije. Mm-hmm. I sa tim zemljama Rusija surađuje. Posebice sa Kinom. Sa Kinom razvija poseban model platnog prometa. Mm-hmm. To se odnosi na Iran. Iran isto tako sad razvija prema nekim izjavama njihovih predstavnika posebnim platnim promet sa da Rusijom. Da ne govorimo o bogatstvima koje se nalaze. Znači, u ako bi Rusija ovdje pokazala otpornost i preživi ove sankcije, onda će ona to pokušati, bez obzira na štetu koju će pretrpjeti zemlja kao takva, jer to su strašne sankcije na ekonomskom planu, to će onda ipak biti jedan mali uspjeh za Rusiju. Znači, kada je već Zapad ušao tako daleko, ušao ovaj sukob sa Rusijom, Zapad mora pobijediti. Inače bi to bilo jako, jako loše i za imidž Zapada kao bastiona slobodarske demokracije, otvorenih tržišta, ali ljudskih prava, istoka, demokracije. Znači, to je to. I naravno, imate zemlju poput Kine koja je postala ekonomski gigant, koja na neki način, ako hoćete, paradigmatski zamijenila Sovjetski savez. Znači, ono što je bio Sovjetski savez kao super sila, to je danas Kina. To neće Rusija rado htjeti čuti, ali to je tako. A Rusija onda je mlađi partner Kine. Ta Kina to sve gleda, prati. I ako se Zapad ovdje ne nametne na način da Ukrajinci oslobode svoj teritorij, to bi bio znak da je Zapad slab. Uh-huh. Da može izgubiti bitku protiv Rusije. Dobro, ali sjećamo se onog Putinovog govora kada je prvi, mislim, jedini političar koji je rekao dosta je da je sada bude prvi policajac svijeta. Pa dobro, znači, Rusi su bili jako oslabljeni nakon raspada Sovjetskog saveza. Gradili su svoju poziciju, jačili su svoju vojsku. I dan danas, kada konstatiramo da vojska ima puno problema na terenu, pretpostavljam da je to točno, nisam vojni analitičar, nisam vojni stručnjak, ali ima problema na terenu, ali s druge strane, ta Rusija ne ratuje protiv Ukrajine koja je sama. To moramo naglasiti. Znači, Ukrajina, ona ratuje lavovski, herojski, to je strašno, strašno veliki izazov, ali Ukrajina ima podršku zapadnih zemalja i u logističkom smislu. Tako da Rusija ne želi multipolaran svijet, Rusija želi višepolarni svijet, a to žele i Kinezi, to žele i Indijci, to žele i Brazilci. To žele i Južna Afrička Republika. Ali? Tako da je to možda jedan mali argument koji je na strani Rusije u ovome agresivnom ratu, ovoj agresiji protiv Ukrajine, za one zemlje koje to vide kao konflikt među Zapada i Rusije. I onda se ne usude možda reći javno da navijaju za Rusiju, ali su se suzdržale na općoj skupštini UN-a o tome hoće li podržati ili neće podržati rezoluciju. Mm-hmm. To smo vidjeli, o agresiji Rusije na Ukrajinu. Koji je bio suzdržan. U cijeloj toj konstelaciji svega ovog što ste sada izrekli, vjerujete li vi da zapravo se može sjesti za stol i dogovoriti primjerice Putin i Zelenski, iako je Kremlj jasno rekao da nema potrebe uopće da se oni vide? Pa kad tati će morati sjesti, ja sam u to uvjeren. Ali za sada, kako ja to barem vidim, Putin nije spreman sjesti za stol, još nije ostvario one ciljeve koje želi ostvariti. Ni posredovanje Macrona, ni drugih nije uspjelo do sada to? To je sve bilo, po meni, sve je bilo kupnja vremena. Uh-huh. Znači, ti naši partneri ili partnerski lideri su se tu zaista zalagali i angažirali, što je hvalevrijedno, a Putin je kupovao vrijeme, imao svoje planove i krenuo u rat protiv Ukrajine jer je smatrao da ako mu se ne izađe u susret na ovaj način koji je to bio zahtijevao, da će on to morati ostvariti na vojnom planu. Što sada djelomice i uspjeva, kao što vidimo na jugoistoku Ukrajine, gdje su ruske snage dosta teritorija zauzele i, kažem, bit će jako teško Ukrajincima bez konkretne pomoći na terenu. Da. To govorimo o ljudstvu, a te pomoći neće biti, kao što čujemo, što ohrabruje dalje Putina da nastavi sa vojnim operacijama. To se skupa nije dobro za Ukrajinu.
Da, niti zapadni svijet. Već smo čuli dakle, da pomoći neće biti prije nego što je summit počeo, barem što se tiče zatvaranja neba iz zraka. Je li moguće, evo sad ste rekli da Putin neće odustati dok ne osvoji određeni teritorij koji želi, a poznavajući njegov profil kao takvog, sigurno to neće učiniti. No koliko je realno da se zapravo sukob proširi na druge zemlje? Jedan pogled analitičara je da je u Čečeni i Moldavi se javljaju, dakle, proruski orijentirani, dakle, separatisti koji su spremni djelovati u tim zemljama. Koliko je to moguće da zapravo povuče sve ostalo? Mi ne znamo koji su planovi Vladimira Putina. Mi sad samo znamo da on na terenu sa svojom vojskom, da se nalazi u Ukrajini, da je jedan dio Ukrajine okupiran, da očito želi odsjeći Ukrajinu od Azovskog i Crnog mora. On je blizu ostvarenja toga cilja. Bil je on nakon toga sve te teritorije zadržao? Ja to ne znam, ali sigurno bi ušao u pregovore sa tim teritorijom. Na kraju krajeva... Ja sam sa puno bolje startnih pozicija. Se, ja uvijek volim navesti primjer Bosne i Hercegovine, gdje su bosanske Srbi kontrolirali vjetočine teritorija. Bila onda hrvatsko-bošnjačka akcija, ili oslobađanje teritorija. Onda smo zaustavljeni bili od Amerikanaca. Jasna poruka, ne smijete ići dalje. Znači, Banja Luka ne smije biti osvojena. Taj dio Republike Srpske pod navodnicima ne smije biti osvojeno od Hrvatske vojske i armije Hrvatske vojske, HVO i armije BiH, ali su bosanski Srbi nakon toga dobili 49% teritorija BiH, imaju svoju Republiku Srpsku i toga se drže. Želim tim reći da taj način razmišljanja, čini mi se, bit će primijenjen i u Ukrajini. Hoće ti teritoriji, hoće njih tražiti Rusija da budu anektirani, ili će ih tražiti da ti teritoriju imaju poseban status unutar Ukrajine. Ja to ne znam što će, i to niko ne zna što će na kraju biti. Ali moj je dojem da će Putin ići na takav način u pregovore. A što je konačni cilj? Konačni cilj je Ukrajinu oslabiti, jeli, učiniti ju državom koja može biti neovisna, ali koja je zbog te krhkosti upućena suradnju sa Rusijom. Da. Što se tiče pridruživanja, dakle brzog pridruživanja kao ravnopravnoj članici Europske unije, rekli su da od toga ništa, da mora proći cijeli proces. To je opet taj problem, to moram reći vrlo, vrlo jasno, izbirokratiziranosti Europske unije. Naravno da ne mogu te zemlje poput Ukrajine ili Moldavije biti preko noći učinjene u Europsku uniju. To je bilo nepametno jer trebate prijeći cijelu proceduru. A postoje druge metode, pa to se odnosi i na zemlje Zapadnog Balkana pod navodnicima, znači naše susjedstvo BiH, Srbija, Kosovo, Albanija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija. To je da recimo omogućite pristup jedinstvenom tržištu, ako to zemlje hoće. Uh-huh. Na taj način ste ih na neki način već primili u Europsku uniju. I onda imate nov mehanizam, imate ih sa sobom. Jeli, oni su na tržištu Europske unije, imaju određene beneficije, određene mogućnosti, to na kraju to je dobro i za zemlje članice Europske unije, zbog trgovine. Imate puno mogućnosti, samo treba pokazati jednu inventivnost. A nažalost, imamo još uvijek preveliku izbirokratiziranost. Mm-hmm. Treba pokazati inventivnost. U ovim situacijama treba pokazati da ste inovativni, mm-hmm, da ste spremni napraviti jedan iskorak. A to fali. Da. Slažem se s vama u tom pogledu, stvarno, iako nemam toliko političkog iskustva, zapravo nemam ga uopće. Ovo je odlična ideja, jedinstveno tržište, ako to netko želi, uđite u jedinstveno tržište. Uh-huh. Morate ispuniti par kriterija, uđite, primit ćemo vas u taj dio. Uh-huh. Ako su neki konflikti sa tvrtkama, zadužen je sud Europske unije. Ima puno tih mogućnosti da se te zemlje, neću reći to je jedan glup izraz, usisa, ne, nego da ih se privuče. Uh-huh. Dobro, idemo se osvrnuti na zemlje koje su nam u susjedstvu, a koje pregovaraju. To je primjerice Srbija. Dakle, što je sa Srbijom? Ono će se kad tad morati izjasniti gdje želi. Kažu da je to pitanje dana, odnosno pitanje možda doslovno sata, je li uz Putina, uz prirodnog partnera Rusiju, koja je prirodni partner Srbije, to znamo već godinama, ili će zapravo nastaviti svoj europski put prema kojem ide? Pa ako Srbija želi ući u Europsku uniju i biti još bliže Europsku uniju, onda mora naravno prihvatiti pravila koja su dogovorena na razini Europske unije. To znači i sankcije. Moj dojam da Srbija neće imati puno izbora.
Tako da vidimo već i kod predsjednika Vučića da je napravio neke poteze koji su kompatibilni sa onim što se u EU radi. Ima poseban jak, rekao bih, rusko-srpsko pravoslavni lobi u Srbiji koji treba naravno shvatiti ozbiljno. Ali moj je dojam da je Vučić ipak shvaća da je njegova budućnost i budućnost Srbije u suradnji ili unutar EU ili u suradnji s EU, a ne u nekoj privilegiranoj suradnji sa Bjelorusijom i Rusijom. Znači, ovaj dolazak predsjednika Bidena u Europu jest pokušaj demonstracije jedinstva Zapada. Znači, predsjednik Biden je prisiljen opet doći u Europu. Predsjednik Biden je imao u biti dva prioriteta kada je riječ o njegovom mandatu. Prioritet A, američka ekonomija, nakon izbijanja pandemije koronavirusa, dići američku ekonomiju, koja je još uvijek najveća na svijetu, za stopama Amerikanaca su Kinezi. A drugi cilj je bio pripremiti se adekvatno za konfrontaciju ili za kompeticiju, konkurenciju sa Kinom. I umjesto da se bavi sa Kinom i američkom ekonomijom, sad se Biden mora baviti istočnom Europom i mora se baviti ratom Rusije protiv Ukrajine. Tako da on tu dosta koncentracije i vremena troši pod navodnicima, ali to mora činiti jer Amerika je glavna sila zapadnog svijeta koju mi ovdje u Hrvatskoj pripadamo. Znači, nama je to potrebno, potrebno je to jedinstvo, ali ponavljam, nažalost, ovo nije dovoljno ako se želi Ukrajini pomoći da se vrate okupirani teritorij. Ovo je važna pomoć, govorimo o oružju, govorimo o opremi, ali bez ljudstva i bez te zone zabrane letenja ja ne vidim. Bio bih sretan da budem u krivu za 2, 3, 4 mjeseca. Neće biti dovoljno da Ukrajina vrati svoje teritorije ili gro teritorija, mislim ono na jugu što najviše interesira Ruse, a da bi oni na jugu mogli to osvojiti, moraju imati naravno akcije i na sjeveru, na istoku, kako bi mogli vezati ukrajinske snage. Ja? Zaustavljati ih gore na toliko, toliko strana jednostavno je nemoguće uključivanje. Bjelorusija u cijelu priču direktno, iako su indirektno već uključeni. Dobro, Bjelorusija je saveznik Rusije. Koliko čujem, Lukašenko nije za sad nešto posebno spreman uključiti se aktivno sa svojim snagama. Tako da za sad to ne vidim. I sami su Amerikanci to bili najavili pa demantirali. Dobro, slažete se naravno sa odlaskom naših što se tiče misije NATO-a, 70 ljudi idu u Poljsku, a vjerojatno je više da bi se očale granice. I bili su i prije u Poljskoj naši. Ja osobno sam ih posjetio prije 3 godine. Sa mnom je bio i pokojni Miroslav Tuđman. Bili smo na licu mjesta, posjetili hrvatske snage u sklopu NATO misije, tako da to se podrazumijeva. Da. Tu govora nema. Dakle, članica jesmo, ispunjavamo sve svoje obveze. Idemo se vratiti na ove naše bliske susjede. Moramo se vratiti još na Bosnu i Hercegovinu. To želim dotaknuti s vama. Nakon propasti još jednog kruga pregovora oko izbornog zakona, što kažete na ovaj dokument koji je spreman, koji bi trebao biti odgovor zapravo na to što dalje činiti? Mislite na dokument, govorite o dokumentu Hrvatskog narodnog sabora ili na koji dokument mislite? Na dokument Hrvatskog narodnog sabora. Vidio sam to što je napisao gospodin Čović i čujte, u ovoj situaciji je pozicija Hrvata jasna. Znači, Hrvati, kao što sam ja vidio i pratio, su napravili maksimum. Htjeli su apsolutno dogovoriti izmjene izbornog zakona, da se riješi pitanje zastupljenosti ravnopravne i u predsjedništvu BiH i u Domu naroda parlamenta federacije. Međutim, gospodin Izetbegović kao predsjednik stranke demokratske akcije nije očito doživio neki poseban pritisak i sabotirao te pregovore. Iako naravno ima i kolega u bošnjačkom korpusu koji su bili protiv takvog postupanja, ali gospodin Izetbegović očito nema potrebe za kompromisom, jer da ima, je da ga neko pritisnuo pod navodnicima, politički, on bi bio dogovorio sa Draganom Čovićem te izmjene izbornog zakona. Očito da se njega ne želi pritisnuti, on nema potrebe ići u nekakve dogovore, smatra da mu je status quo odgovara, postojeće stanje mu odgovara.
To znači da opet može doći do diskriminacije Hrvata kad je riječ o Domu naroda Federacije, Domu naroda Parlamenta Federacije i u predstavništvu BiH, opet budu izabrana dva Bošnjaka, to jest dva predstavnika Bošnjaka, budem precizan, a da nema predstavnika Hrvata izabranog od Hrvata u Federaciji Bosne i Hercegovine, i to je to. Sad kako će se naši Hrvati u tome svemu postaviti, teško mi procijeniti. Postoji opcija da se traži novi ustroj Bosne i Hercegovine. Opet se ne može to postići bez Bošnjaka, konkretno u Federaciji BiH. Ne vidim da u tome postoji podrška međunarodne zajednice. Tako za međunarodne zajednice. Reći. Što je s onima koji su zapravo bili kreatori Daytona? Zašto im se ponovno ne obrati hrvatsko vodstvo? Pa da, kreatori Daytona, znači potpisnici Daytona su Hrvatska, ili onda slijednica Srbije, Jugoslavije, Srbija i sama Bosna i Hercegovina, a jamci su SAD, Rusija, Rusija, Velika Britanija, Njemačka, Francuska i sama Europska unija. Ne vidim trenutno tamo dovoljno političke zainteresiranosti da se netko na višoj razini uključi. Do sada se tim bavi gospodin Borel. Bila je ministrica. Dobro, evo, premijer Plenković kaže da ima jako dobre odnose sa nizom vođa u Europskoj uniji. Vidjeli smo ga da dosta dobro kotira što se tiče i Europske komisije, dakle sa kolegama. Zašto mislite da onda ne bi mogao i to pitanje potegnuti? Ili pa, on možda to pitanje, nema političku ne, volju? To pitanje je već dugo potegnuto. Znači, mi se već godinama bavimo tim. Godinama. Moramo reći da je nakon što je Hrvatska ušla u Europsku uniju, da je naravno Hrvatska puno snažnija i to može puno jače potezati to pitanje. Hrvatska to čini i na svu sreću mi danas imamo i konsenzus bez obzira na verbalne duele, ali imamo konsenzus kada riječ o BiH između predsjednika Republike i Vlade Republike Hrvatske, što je velika stvar. Ali želim isto tako reći da je Hrvatska i prije toga, dok nije bila članica Europske, dok je bila u fazi pregovora, zagovarala Hrvate u Bosni i Hercegovini. Ja sam svjedok toga kad je gospodin Bush to čuo od hrvatske vlade i od tadašnjih predsjednika hrvatske vlade i predsjednika hrvatske vlade kad je bio u Zagrebu 2008. godine. Prema tome, znači, to je jedna konstantna bitka za položaj Hrvata u BiH. I sada ćemo vidjeti kako će se tu Hrvati u BiH posvetiti. Hoće li ići na bojkot izbora? Da, upravo sam to htjela pitati. Je li imaju li dovoljno snage za to? Je li to razborit potez? Treba dobro razmisliti kako će se postupiti. Što može biti? Što se može dogoditi? Može se dogoditi kao i u Srbiji kad je opozicija bojkotirala izbore i šta na kraju imate Vučića koji ima svu vlast. Onda će on reći, vođemo opozicije, kao što je učinio, čujte, sad ću vam ja sljedeće izbore. Što niste izašli. Tako da to je vrlo teška, vrlo jedna odgovorna odluka koja pet Hrvatima u BiH. Ja mogu samo reći da će Hrvatska sigurno nastaviti podržavati maksimalno legitimne interese Hrvata u BiH. To čini ne samo jer ima Ustav koji kaže da Hrvatska mora skrbiti o drvima Hrvata, naroda Hrvatskog izvan Republike Hrvatske, nego što Hrvatska potpisa Daytonski sporazum. Znači, Hrvatska je obvezna činiti sve kako bi se provodio Ustav Bosne i Hercegovine i kompletan Daytonski sporazum. I naravno, Hrvati u BiH moraju biti maksimalno otporni. Moraju se samo organizirati i jačati svoju otpornost na svim mogućim razinama i isto tako još više jačati prisutnost svojih stavova i ideja na međunarodnom planu. Nema drugog. Jesu li se zapravo razdvojili kada su osnovana dva HDZ-a u BiH? Koliko je to pridonijelo razjedinjavanju hrvatskog korpusa? Gledajte, to je prošlost, to je bilo prije 15-16 godina. Ali te posljedice gledamo sada, ne? Ono što je bitno da sada imamo Hrvatski narodni sabor, da tu postoji jedan pluralizam, znači ima više stranaka ili sa više ideja, ali kada je riječ o ovim konkretnim stvarima, ovoj životnom interesu Hrvata. Tu su jedinstveni i to je velika stvar da to postignuto. Kažem, Hrvati će morati nastaviti biti otporni. Ja sam siguran da će on na kraju pobijediti. Ja sam u to uvjeren. Neće Bošnjaci uspjeti tek tako prijeći preko toga. Samo treba biti otporan,
do kraja izdržati. I on će u tome uspjeti. Što se tiče Republike Hrvatske, u Republici Hrvatskoj imat će maksimalnu potporu kao što su i do sad imali. Slažete li se onda u skladu s tim sa predsjednikom Republike Hrvatske koji kaže da je u svakom slučaju bolji partner za pregovore i razgovore Dodik nego Sarajevska čaršija? Ma, treba pregovarati sa svima. Znači, Hrvati u BiH prvenstveno su zastupljeni u Federaciji Bosne i Hercegovine. Znači, da će morati na razini federacije razgovarati, pregovarati sa Bošnjacima. Znači, njih ne mogu izbjeći, jer s njima žive u istom domu. Jasno. Jeli? A što tiče cijele BiH, tu postoje i Srbi, čiji je glavni predsjednik Dodik, s kojim se isto tako komunicira, razgovara, pregovara, ali to mora biti, to mora biti proces koji je dvotračan. Znači, u federaciji prvenstveno, jer su oni tamo najjači, Bošnjaci, a na razini, na razini cijele BiH uz Bošnjaka naravno je Srbija. Gospodine Kovač, hvala puno na ovoj analizi danas i za Ukrajinu i za naše susjede. Vidimo se ponovno. Hvala lijepa.